Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Evo krećem da snimam ovu temu za koju znam da me jako puno vas pitalo šta da radite kada radite sve od sebe i dajete sve od sebe da privučete ono što želite da privučete i ono što volite, a na neki način dešava se da privlačite sve totalno suprotno ili da na neki način vaše manifestacije dođu upakovane u nečemu navodno lepom i da na kraju to sve ispadne nikakvo, ružno i kako god. Ovaj video će biti nešto što će za mnoge možda predstavljati otkriće i što će mnogima možda otvoriti oči generalno vezano za privlačenje bilo čega u svoj život, jer i sami znate da sam počela da pričam mnogo više o tome zašto se ne treba striktno vezivati za zakon privlačenja kao neku alatku za promenu života i kao neku najveću i najbolju spoznaju koja menja život, jer prosto nije sve u definiciji zakona privlačenja, nije sve u toj vibraciji kako smo je naučili iz knjige, jer život ne funkcioniše kao da je naučen iz knjige. Knjige piše život, ne pišu, nije obratno, znači vaš život piše knjige, nije knjiga stvorila život. I upravo zbog različitih događaja u našem životu, naravno da dolazi do potrebe da se nova znanja razrađuju, naravno da dolazi do potrebe da se na drugačiji način priča o nečemu ili da se zanemare stvari koje možda nisu efikasne. U ovom slučaju ja mislim da ćete shvatiti najviše i možda najbolje kako uopšte funkcioniše ta neka promena života i šta najviše utiče na promene. Kako uopšte možemo da menjamo te neke svoje odluke i kako možemo da promenimo taj famozni kontrast i kako možemo da živimo bolje uz pomoć te neke tehnike ili neke metode, ali opet kao što ste navikli možda i u mnogim videima da naglašavam da od mene nećete čuti nešto što ste čuli u videima velike većine, čućete ono što ja stvarno mislim, jer desila se situacija, naravno jedna, uvek se dešava neka jedna situacija koja me navela da onako napišem nešto što je jako bitno i što ću vam sad reći u ovom videu, a što opet utiče na promenu života. Desila se situacija gde prosto mi je neko ukazao da konstantno privlači možda neke pogrešne stvari i da ne može da se izbori sa tim lošim privlačenjem na neki način i da ta osoba konstantno forsira da se neke stvari promene, ali opet da kažem na jako pogrešan način. Ono što sam ja napisala i sad ću vama pročitati, doduše napisala sam na engleskom, ali reći ću vam na srpskom, da sad nadam se da ćete shvatiti. Ne živite vi ono što vi privučete u svoj život svojom frekvencijom, svojom vibracijom ili svojim mislima. Živite to delimično. Znači, ja se nadam da ćete zapamtiti, možda i zapisati i ugravirati u svoju glavu i neka to bude moj citat za sva vremena. Vi ne živite život kakav ste privukli i vi ne živite ono što ste privukli u svoj život. Vi živite ono što ste dozvolili da bude u vašem životu. Znači, ne živite ono što ste privukli, živite ono što ste dozvolili da bude u vašem životu. Ono čemu ste dopustili da bude tu, je tu. Šta god da je, da li je dobro, da li je loše. Ovo je nešto što će vas osloboditi prvo od te krivice da vi mislite da ste nešto loše privukli u svoj život i da su neke vaše loše misli uticale da vi živite raspad sistema od života. Znači, to je nešto što će vas potpuno rasteretiti, ali nešto što će vam jako puno otvoriti oči da bi shvatili šta najviše utiče da živimo ono što ne želimo da živimo i šta najviše utiče da se situacije koje mi ne želimo u svom životu nikada ne menjaju ili da, na primjer, kada nam dođu loše situacije, iz kog razloga ne možemo da se otarasimo tih situacija, upravo posmatranje situacije kao nešto što je došlo kroz privlačenje, upravo to je nešto što nam ne dozvoljava da ih se rešimo. Jer na neki način krećemo da osuđujemo sebe, počinjemo da razmišljamo na takav način da smo verovatno mi nekom svojom vibracijom privukli nešto, da smo mi svojim mislima uticali da nešto loše bude u našoj okolini i onda biramo da jedina naša odluka u tom trenutku bude da malo više radimo na sebi, umesto da napravimo odluku koja neće dozvoliti da se nama dešavaju loše situacije koje ne želimo da nam se dešavaju. Znači, kada vi zanemarujete rešenje koje je potrebno da sprovedete u određenoj situaciji i bacate se na metode koje opet navode vas da vi radite na sebi, kada vi opet navodite sami sebe da vi radite na sebi i u lošim situacijama jer mislite da ste vi nešto privukli, vi čak i ako niste svesni živećete sa krivicom da je vaše postojanje nešto što utiče na privlačenje loših događaja, da je vaša misao nešto što utiče na privlačenje loših događaja i da je možda neki skriveni deo vas toliko negativan da vi privlačite apsolutno sve negativnosti kojih ne možete da se otarasite. I opet kažem, onda krećete da meditirate, da afirmišete intenzivnije i intenzivnije, ne shvatajući da na takav način, opet ne kažem u svim situacijama, kažem u ružnim situacijama, kada je potrebno doneti određenu odluku i fizički reagovati da bi se nešto promenilo. Znači, kada vi u takvim situacijama počinjete još intenzivnije da radite na sebi, kada u situacijama koje se vama ne dopadaju počinjete još intenzivnije da radite na sebi i mislite da ćete, na primjer, promenom svojih misli ili meditacijom da utičete da se neka druga osoba promeni, da ćete uticati da se promeni možda vaše finansijsko stanje, da će to što vam je gazda smanjio platu, da je to možda vaša krivica, da je to što vas je muž napustio, da je vaša krivica, da je to što ne možete da nađete možda bolji posao vaša krivica, da ne znam, prosto da to što je vaše dete odlučilo da ide svojim putem, da je to vaša krivica, da bukvalno sve što vam se dešava loše da je vaša krivica, da ako vas je neko napljuvao na ulici da je vaša krivica, ako ne znam ni ja sama, ako vam je stigao možda račun za telefon, ajde da lupim i to pošto se dešava i to ljudima, ako vam je stigao račun za telefon veći nego što ste potrošili, vi mislite da ste možda vi privukli to i odlučujete da ne reagujete na pravi način. A šta je pravi način? Doneti odluku da prekinemo taj ciklus nečega što zovemo nepravdom i nečega što nam se uopšte ne dopada. Znači, ako je to u pitanju račun koji je napumpan, čak i ako mi, na primjer, nismo koristili ni taj telefon i ako nismo koristili možda nešto što je dovelo do toga da račun bude ogroman, sljedeći korak nije sesti, meditirati, zahvaljivati i tako to. Možemo mi da zahvalimo što smo na vrijeme saznali da nam je neko prepumpao taj račun i doveo nas do toga da plaćamo više nego što smo potrošili, ali tu se završava sve. Znači, možemo da meditiramo, da se zahvalimo, da afirmišemo da će sve biti kako treba, ali nakon toga treba uraditi sljedeću stvar, a to je okretanje telefona, okretanje banke ili odlazak do pošte ili okretanje firme sa kojom imate ugovor i raščišćavanje toga što je nepravda. Znači, ono što vi živite nema veze 100% sa privlačenjem nečega što je na sličnoj vibraciji kao vi. Ne znam da sam se sad lepo izrazila. Znači, ono što se vama sad dešava ne mora da znači da je proizvod vaše visoke ili niske vibracije, negativne ili pozitivne vibracije, ili visoke ili niske frekvencije, ili pozitivne ili negativne frekvencije. To jednostavno ima veze sa nečim, sa nekim testom, sa nekim rastom, sa nečim gde vas je i sam Bog postavio da jednostavno rešite ono što je neophodno da rešite. Možda je u tom trenutku za vas to bio test da naučite da se zauzimate malo više za sebe. Jer ako doživljavate u jednom trenutku nepravdu ili, na primjer, ako vas neko optužuje da lažete ili ako vas neko obmanjuje ili kupi vaše zasluge, a vi ćutite i ne radite ništa i samo meditirate, vi ste jednostavno odgurnuli od sebe napredak i odgurnuli možda jedan test iz kog bi porasli i iz kog bi vaš život unaprijedili. Ali u trenucima kada odlučimo da reagujemo u skladu sa onim što se dešava i kada odlučimo da donosimo odluke koje su u skladu sa onim što se dešava, kada odlučimo da rešavamo situacije, da rešavamo probleme, da se suočavamo sa njima, da se zapitamo šta je potrebno da uradimo konkretno vezano za tu situaciju, tek u tim momentima možemo da kažemo da smo mi došli do određene ekspanzije. Tek u tim momentima možemo da kažemo da smo napredovali i da smo spremni za neku vrstu napretka. Znači, nije fora samo u tome kako da izazovemo neku vibraciju i na koji način da samo učinimo da se osjećamo bolje, poenta je u tome da reagujemo u skladu sa tim situacijama, jer kao što sam rekla, koliko god nekome delovalo čudno, sad zašto ja ovako pričam, jer sam u početku pričala o zakonu privlačenja, ja sam rekla ja i dalje verujem u sve, ali između svega treba da postoji balans. U onom trenutku kada ne postoji balans, mi ne znamo da reagujemo i da se nosimo sa najprostijim situacijama koje nam se dešavaju. Znači, mi mislimo da sve loše što nam se dešava, da odbijanje drugih ljudi, da negativnost drugih ljudi, kritika drugih ljudi, da je to sve vezano za nas i za naše ponašanje prema njima. I da mi nosimo svu tu negativnost koju primećujemo. Da mi dajemo ono što dobijamo, jer da ne dajemo to što dobijamo, mi nikad to ne bi živeli. To funkcioniše do neke mere. Opet kažem, između svega treba da postoji balans. I da znamo kada se dešavaju situacije koje smo možda nesvesno privukli u svoj život, da znamo kada se dešava nešto što je namenjeno za našu ekspanziju, a ne zato što smo mi privukli, i da upravo zato što smo privukli bi trebali da ignorišemo nešto i da se pravimo kako je sve super i da meditiramo i afirmišemo samo i ne suočavamo se sa određenim situacijama. U knjizi Mel Robbins, bože kako se zove knjiga, nešto pravilo 5 sekundi, ona je opisala ženu koja je odlučila da se zauzme i bori za prava, da kažem, crnaca koji su u tom vremenu nekom bili tretirani kao robovi, kao niža klasa, gde je objašnjavala jednu situaciju, ako je neko od vas pročitao, žena se zove Rose, čini mi se, ili Roza, nisam sigurna, ali žena je putovala autobusom, čini mi se da se vraćala sa posla, ne mogu da se setim, ali kondukter je zahtevao kada se autobus napuni belcima, da svako ko je crnac mora da ustane sa svog mesta i da ustupi mesto belcima koji stoje. Znači da crnci ne mogu da sede u trenutku kada belac stoji. I dešavalo se da je ona bila na zadnjem sedištu autobusa, na tim zadnjim sedištima gde su bili crnci. Ulazilo je još belaca i kondukter, to jest vozač, je rekao da ustanu svi ostali crnci da bi ustupili mesto belcima. Svi su ustali i njoj je pukao film i ona je odlučila da to ne uradi. Znači, ona je doživljavala u tom trenutku nepravdu. To je nešto što hoću da vam uporedim samo da bi znali zašto morate da shvatite da vi morate da reagujete na ono što se dešava. Ne možete samo da očekujete da će se nešto magično rešiti, jer niko to neće rešiti umesto vas. Niko neće rešiti te kontrastne i negativne situacije umesto vas i jednostavno neophodno je da delujete fizički da bi se nešto rešilo. Ne možete samo da mislite kako bi bilo dobro da se nešto promeni i da očekujete da će nešto stvarno tako da se promeni. Žena je odbila da ustane sa svog sedišta i od tog trenutka je pokrenula revoluciju. Od tog trenutka ljudi su postali inspirisani njenim činom i počele su stvari da se menjaju, počeli su ljudi da protestuju, tek onda su ljudi skupili hrabrosti da se usprotive, zato što svi bi trebali da imaju ista prava, jednaka prava da sede na tom sedištu, a ne sad kao ja sam crn, ja ne zaslužujem da sedim ako je u autobusu neko beo. Razlog zašto sam uporedila ovu situaciju je samo ovo. Zamislite sad vi da je ta žena odlučila da ćuti, da se skloni i da kažemo ja ću da meditiram i da se zahvaljujem i da afirmišem. I verovatno ovu situaciju sam ja privukla. Naprimjer, ovu negativnu situaciju sam ja privukla. Ili način na koji ja budem reagovala na tu situaciju pokazat će u stvari ko sam ja. Što znači da bi ta žena verovatno trebala da veruje da je ona neki kreten, da ne zaslužuje promenu na bolje. Bože, ali se spračilo sad odjednom. Da ne zaslužuje možda neku promenu na bolje. Možda bi trebala da veruje da ona vređa belce ili šta već, ali žena je odlučila da reaguje u skladu sa onim u šta je ona verovala. Ona je verovala da svi zaslužuju ista prava i da svi zaslužuju isti tretman. I njena reakcija nju je odvela do zatvora. Naravno, ona nije provela ceo život u svom zatvoru, ali odvela je do pritvora. Uhapšena je bila samo zato što nije htjela da ustane sa svog mesta. Znači, žena je reagovala. Ona je fizički reagovala. To je mala stvar na koju je reagovala, ali reagovala je na ono što je ona gledala kao negativnu situaciju, što i jeste bila negativna situacija i što je ona gledala i posmatrala kao određenu vrstu kontrasta koji se desi u njenom životu. Umesto što se preispitivala kako i zašto i zbog čega se to desilo, žena je jednostavno odlučila da reaguje na to što se desilo onako kako je u tom trenutku reagovao njen impuls. Znači, prvi nagon koji se desio, tako je reagovala. I mi svi znamo kako da reagujemo i van te meditacije i afirmacije i zahvalnosti, jer uvek imamo prvi impuls koji nam govori uradi to i to, ali mi prekidamo sami sebe i ne dozvoljavamo sami sebi da reagujemo jer se plašimo mogućih posljedica i plašimo se da može da bude još gore ukoliko mi reagujemo na negativnost onako kako možda nije prihvatljivo kroz zakon privlačenja i ako reagujemo žustro, možda po nekome bezobrazno i drsko na određenu vrstu negativnosti i ako odlučimo da se borimo svim silama i svom snagom da isteramo iz svog života tu negativnost, određenu osobu, da dok se ne izborimo da dobijemo povišicu koliku zaslužujemo, dok se ne izborimo da ne znam ni ja, za nešto, za neku ravnopravnost, za nešto dobro. Znači, poenta je u tome da sve te situacije koje mi doživljamo, sve te situacije koje nam se dešavaju, ne dešavaju nam se bez veze i nisu samo zato što ih mi privlačimo u svoj život, jer opet kažem, podvucite i napišite sebi negde na neki papir. Vi ne živite ili napišite ja ne živim ono što privlačim. Jer moram prvo da vam objasnim ponovo, da vam objasnim iz kog razloga govorim tako. Kada vi verujete da živite ono što privlačite, a vi svakako počnete da živite u određenim periodima nešto loše i dešava se nešto loše, vi ćete razviti svijest o tome da vi radite nešto loše i da iz tog razloga privlačite nešto loše, jer zakon privlačenja nas uči slično privlači. To nije tačno u svakoj situaciji, to ne funkcioniše, iskreno možemo da kažemo da nije tačno uopšte za takve negativne situacije, jer opet taj zakon privlačenja uči da je kontrast prikriveni blagoslov. Kako onda i zašto bi onda mi morali da brišemo određene negativne situacije iz našeg života kroz lažnu pozitivnost i kroz nereagovanje ukoliko je kontrast prikriveni blagoslov iz kog se raste? Znači, prvo stavite prst na čelo, razmislite malo o tome, jer prosto to se ne podudara jedno sa drugim. Nekako nema baš toliko smisla koliko smo mislili da ga ima. Znači, napišite vi ne živite ili napišite ja ne živim ono što privlačim, ja živim ono što dozvoljavam, ja živim ono što dopuštam. Znači, ono što dopuštam. Vi živite ono što dopuštate da bude u vašem životu. U vašem životu nalazi se ono što dozvoljavate da se nalazi u vašem životu. U vašem životu dobijate ono što dozvoljavate sami sebi da dobijete. Dobijate ono što tražite da dobijete. Dobijate ono u vezi čega donosite svakodnevne odluke i reagujete u skladu sa tim odlukama. Znači, jedino to je nešto što živite i kada shvatite da je vaš život pun odluka i pun dopuštanja da se nešto desi, tek onda ćete shvatiti kako bi trebali da rešite određene situacije, kako se rešavaju ti kontrasti i kako se rešava u stvari to kada mislimo da pogrešno privlačimo. vi ne privlačite pogrešno. Još jedna stvar koju vas stvarno molim da zapišete ili da zapamtite, koja je jako bitna, je nešto što sam sad ovog trenutka zaboravila. Znači, nebitno je. Hoću da kažem i ode mi misao, jer pokušavam stvarno da vas izbombardujem sa što više informacije, ali vi morate da donosite odluke svakodnevno i vi morate da donosite odluke koje su u skladu sa onim što se dešava. Da, to je ono što sam htjela da kažem, uvek se setim. Situacija koja je jako, ono što je jako bitno da zapamtite je kada se vama ponavljaju situacije koje vi pokušavate da promenite vašom vibracijom, frekvencijom, mislima. Zar vam nije jasno da život konstantno pokušava da vas nauči nove lekcije, a da ih vi odbijate od sebe svojim nereagovanjem? Zar vam nije jasno da se u tim situacijama nalazi nešto što će vaš život promeniti i da Bog i anđeli i kogod da pokušavaju da vam naglase da morate da reagujete na tu situaciju koja vas boli, koja vas razara, a koju pokušavate da obrišete ignorisanjem i pretrpavanjem sa metodama raznih vrsta. Ja opet moram da naglasim svima onima koji misle da sam protiv metoda, ja nisam protiv metoda, protiv toga sam da vi živite isključivo metodu. Znači, metoda nije nešto što rešava svakodnevne životne situacije, ona pomaže da bolje razmišljate u svakodnevnim životnim situacijama. Nijedna metoda ne briše kontrast, nijedna metoda ne uklanja kontrast, nijedna metoda neće vam pomoći da vam se kontrast nikada ne desi. Sve metode vam pomažu da verujete da kontrast može da prođe, da mnogo bolje reagujete na kontrast, da trezvenije razmišljate i da znate u kom trenutku kakvu odluku da napravite da bi ga rešili i da bi iz njega naučili. I iskreno nadam se da ste ovo shvatili, znači razmislite i zapišite i ovo na neki način. Ako mi život 20 puta udara isti šamar, mora da nisam reagovao na dobar način ili da sam ignorisao rešenje ili da sam ignorisao lekciju koju pokušava da me nauči na taj način. Znači, nemoguće je da vam se konstantno dešavaju kontrasti jedne iste vrste i da ih vi rešite samo isključivo metodama i da ih rešite misleći jao, ja to privlačim u svoj život, to je sigurno problem i velika greška u meni. Neće vam se dešavati jedan isti kontrast 300 puta ako ste naučili lekciju iz prvog puta. Ako niste naučili prvi put, ignorisali, doći će vam drugi šamar. Ako ste ignorisali drugi put, doći će vam jači treći šamar. Ako ste ignorisali treći put, doći će vam jači četvrti šamar, sve dok ne otvorite oči i ne zapitate se zašto je taj šamar tu i šta bi vi trebali da radite sa njim. Da li vi trebali da naučite nešto, da naučite kako da izbacite taj šamar iz svog života direktnim suočavanjem. Taj šamar može da bude određena osoba koja vam crpi energiju, može da bude muž, može da bude žena, može da bude dete, može da bude sestra, može da bude brat, može da bude majka, može poslodavac, može bilo ko drugi. U suštini mi sve što gledamo kao šamare vezano je za druge ljude. Vezano je za aktivno delovanje drugih ljudi koji uključuje i nas i njihov, a opet to njihovo delovanje utiče loše na nas, iscrpljuje nas i ne dozvoljava nama da živimo punim plućima. Znači, morate da shvatite, ako vam život 20 puta šalje jednu istu lekciju, ako vam 20 puta ukazuje da nešto morate da promenite, vi odlučujete da samo pričate vorteks i samo da pričate kako je sve lepo i samo da pokušavate da dižete vibraciju, vi niste shvatili poentu svega toga i niste shvatili da bi vi morali da napravite odluku šta ćete dozvoliti u svom životu, šta nećete dozvoliti, da bi trebali da sagledate i skenirate celokupnu situaciju u kojoj se dešava kako bi znali kako da je izbacite iz svog života, zašto je ona tu i kako da je iskoristite u svoju korist. Ja se nadam da vam je pomogao ovaj video, ja sam sigurna da vam jeste pomogao zato što prosto znam da niko ne objašnjava na ovaj način, znam da niko nije se dotakao ovoga na ovaj način, ali morate da shvatite još jednom, vi ne živite ono što privlačite, vi živite ono što dopuštate da ostaje u vašem životu i što dopuštate da se svakodnevno dešava time što ne reagujete. Znači, vi živite ono što dopuštate da bude prisutno u vašem životu. Ukoliko vi dopuštate da negativnost drugih osoba vas razara, to je vaša krivica što ste dopustili uopšte i da se nervirate i da budete u prisustvu tih osoba. Ukoliko jeste u nečijem prisustvu, a opet da kažem taj neko vam smeta, uništava vas, ponižava vas, ukoliko živite tako nešto, vi ste ta osoba koja mora da donese odluku, koja će da nađe rješenje, da se skloni od nečega što je negativno i da jednostavno pokuša sebe da izdigne iz tih situacija fizičkim delovanjem konstantnim. Znači, delovanje mora da bude konstantno i konstantno morate da donosite odluke koje će vam pomoći da stvarno živite ono što zaslužujete, jer ono što zaslužujete nije vezano samo za vašu frekvenciju. Nije vezano za vašu frekvenciju. Čak i ono što zaslužujete ne možete da dobijete ukoliko dozvolite, to jest ukoliko ignorišete sve loše što vam se dešava i ukoliko dozvoljavate da loše situacije ostaju u vašem životu misleći da će magično samo ovako neko da ih pokupi i ukloni iz vašeg života zato što ste vi danas meditirali 20 minuta više. Znači, ja moram, opet sam rekla, moram da malo uveličam i da dočaram zato što za te metode, pričam za metode, zato što znam da ima jako puno ljudi, ne kažem da svako to radi, ali ima jako puno ljudi koji ih tako prihvataju i koji ih na neki način tako doživljavaju i koji misle da to tako treba. I ja znam da postoji jako veliki revolt kod određenih ljudi kojima sad nije jasno, aha, ti si pričala o zakonu privlačenja na početku i sad si počela da menjaš priču, po meni je to samo dokaz moje ekspanzije i dokaz da svako od vas može da doživi ekspanziju time što proučava svoj život, a ne time što samo čita knjigu. Ja sam i pre, na samom početku radila ono što sam osjećala bi trebala da radim, ali ja nikad nisam prestala da učim o svom životu, a kad budete dozvolili sami sebi da učite o svom životu i da razmislite šta je ono što utiče da vi živite negativnost, šta je ono što utiče da vi živite konstantno u kontrastima, šta je ono što utiče da se vi ne mrdate sa mesta, tek onda kada budete proučili vaš život i izolovali se od knjige i od predavanja svih nas, uključujem tu i sebe, tek onda ćete shvatiti šta je vama potrebno, šta dovodi do promjena i tek onda ćete shvatiti zašto niste uspjeli do sad i zašto neke situacije kod vas samo stoje u mestu, ne mrdaju se i vi mislite da to ima veze sa visokom vibracijom. Tako da ne znam, evo, nadam se da vam je pomogao ovaj video. Vidimo se u nekom narednom videu, idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, konsultacije dorđević@gmail.com, tu zakažite, imate dole ispod u opisu videa sve linkove, moj profil, Instagram i Facebook, imate mail za poslovne ponude i za konsultacije, tako da sve možete tu da vidite ispod. To je to i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!